neću nešto odlušiti, samo imam da, evo, pošto nema ovdje i ministra financija, predsjednika vlade i ministra MUP-a, ja ću se nadovezati, moguće da predsjednik vlade zna nešto po pitanju, već se to proteže, ja to postavljam svaku skupštinu, a već mogu reći pola godine kad u pitanju, znači, reguliranje radnog staža iz doba Herceg Bosne. Nama mi cijelo vrijeme, puno su vam usta Herceg Bosne, da gledam koliko mi to ignoriramo predsjedniče vlade. Ja sam kroz neke razgovore rekao da ste vi sudionik novih doba, novije povijesti događanja, vi to dobro znate, pa čak ste, što tiče mene, bili možda najozbiljniji kandidat za člana predsjedništva, vjerovatno ste vi pobijedili. I onda tim ljudima koji su u to vrijeme služili hrvatskom narodu, to je Herceg Bosne, danas, znači smo preuzeli obaveze i nećemo da im platimo taj radni staž, uplaćamo 93. 94. ne znam, 95. godinu i to postavljan sustav. I prošli put, do predsjednik vlade, ovdje je vrlo jasno rekao, evo čitam ovdje zapisnik, da sam malo prije sam pročitao, vrlo jasno rekao, ne može li se i treba za to više, nego se to mora riješiti, nego ministar MUP-a i ministar pravde, odnosno pravosuđa, traže pravne mogućnosti da se to riješi. Imamo županiju i vladu, susjedsku, prijateljsku, koja je to riješila prije 3 mjeseca. Pa ja ne znam šta treba, koliko treba dugo vremena da se to, da se to riješi, predsjedniče vlade. Znači sad pitam vas, kao najodgovorniju osobu u izvršnoj vlasti u županiji Zapadno Hercegovačkoj, ovo rekao, vi niste prošli put bilo, znači vaš dopredsjednik rekao da se to mora, da se traže prave mogućnosti. Pa evo, ja pitam kako se našli da prave mogućnosti, ako je samo to pitanje. Nema ministra policije ovdje. Vama ću postaviti, pročitat ću poruku koju sam ja dobio. Kaže, upitaj ministra kad smo zadnji put dobili opremu, hlače i majice. Od kada je Boras otišao, ništa nismo dobili. Vidi na trnu Biteksa koliko je sašio plaća policajcima koje su isti platili svojim novcima. Eto toliko. Ja ovu poruku proslijedim predsjedniku sindikata gospodinu Vjekoslavu Markoti i on mene odgovara slavašom zarez. Šili su u Biteksu pa im zabranilo nositi predsjedniče vlade. Sve istina. Evo danas ćemo imati jednu točku, da ćemo svoju odluku da ćemo da za zemljište nekih 350 tisuća maraka, da bi smo napravili edukacijsko pomoćni centar za mlade policajce, što ću podržati, ali kad dobijemo ovakve poruke, ne znam, nisam uopće zvao broj koji ga je zvao, koji je policajac, koji nije ovo. Kažem, proslijedio sam to predsjedniku sindikata i dobio sam ovakvi odgovor. Bolje bi da je tu ministar pa da malo na ovu temu. Možda ćete vi, predsjedniče vlade, nešto tamo odgovoriti i evo, znači, čitajući zapisnik, mom ministru zdravstva, prošli put smo nešto govorili na temu nove liste lijekova, kad je pitanje bio dekretom, gdje ste rekli da je greškom skinut, da će biti vraćen. Evo ja sam sad zvao jednu rekao pitanje vraćen, pa nije vraćen. Pa ne znam, imali se namjeru vratiti ili tako? Evo, toliko, hvala. Hvala, evo prije što dam riječ predsjedniku vlade, onaj ministar unutarnjih poslova se ispričao, ne znam, slomio prstima. Iz danas, a isto tako je ministrica Ružica i komunikacija. Volio bi ja da je ministar unutarnjih poslova ovdje, jer to je prvi put čujem za ovakav problem. Ali mislim da bi ljudi koji iniciraju taj problem brže ga riješili, možda da su meni tu poručili. Ali evo svejedno dobio sam je posredno i o tome ću povesti računa. I porazgovarati sa ministrom unutarnjih poslova, nadam se da ne nas... Sa predsjednikom sindikata, malo. Pa sjedamo mi, viđamo. Tu ne bi smjelo biti nikakvih problema, jer nedostatak financijskih sredstava ne može biti razlog da policija ne bude opremljena onako kako treba. Vezano za ovaj radni staž, evo, mogu ja samo to ponoviti, evo, nema ministra pravosuđa. Ne možemo, svaki potez mora imati pravnu proceduru. Prema tome, ako je dogovoreno da se iznađe način kako će se to pravno riješiti, onda će se on sigurno i iznaći. Evo, opet nema, danas smo bili malo, kako bi rekao, malo smo kao vlada u polovičnom sastavu, pa ne možemo više reći
pitanja iz određenih resora. Ali biste pitanje postavili, dobit ćete sigurno i pismeni odgovor od ministra pravosuđa i uprave. Ja mogu odmah i odgovoriti na ova pitanja što ste uputili uvaženi zastupnici, gospodin Jurišić, što se tiče tegretolona, bila je pogreška na listi lijekova i ja sam ponovno u proceduru uputio izmjenu liste, pa treba sačekati mišljenja i tegretolo će se izmijeniti, znači bit će ponovno na listi lijekova jer znamo da je važnost u liječenju neuroloških oboljenja. A što se tiče stanja sada na terenu, znači zavod će refundirati troškove tegretola koje naši pacijenti uzimaju na području naše županije dok se to ne ispravi.